učiteljice koja je učila djecu na satu u osnovnoj školi da je homoseksualnost bolest, a tako isto tako i protiv osnovne škole, znači koja je to dopustila, odnosno djeci nije osigurala pravo na točnu informaciju. Njihova obrana je bila da to nije istina, da nije tim riječima to izrečeno, da su samo zapravo podučavali kurikulum samog vjeronauka koji je odobren. Zapravo je sramotna činjenica da je Vrhovni sud presudio da nije dokazano da je vjeroučiteljica rekla na satu vjeronauka da je homoseksualnost bolest, iako je taj isti sud odbio saslušati svjedoke djecu koja su to vlastitim ušima na satu vjeronauka čuli. Naravno, to je, radi se o hitnom postupku zbog diskriminacije. Hitni postupak za diskriminaciju traje u slučaju više od 6 godina. I mi smo se i tijekom postupka žalili zbog toga, podnijeli smo tužbu Upravnom sudu. Upravni sud je presudio u našu korist da mora Vrhovni sud donijeti presudu u roku od 6 mjeseci. Da, a nakon toga je prošlo još više od godinu dana otkad je donesena ta presuda Vrhovnog suda. Zaista je sramota takav postupak i čak je i SIDO-u odbor upozoravao na to i tijela Europske unije. I samo što očekujete od ove tužbe, da je malo što je primjenjeno u povijesti u društvu, u atmosfere potpuno drugačije nego što je bilo? Mi svakako očekujemo da će Ustavni sud presuditi u našu korist, a ukoliko to ne učini, mi ćemo se obratiti Europskom sudu za ljudska prava. 3, 4, 7.